Poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u još jedne vijesti. 4 oporbena skupštinska kluba uputila su u skupštinsku proceduru prijedlog za raspisivanje lokalnog referenduma o izmjenama i dopunama generalnog urbanističkog plana. Žele da u tom bitnom pitanju odlučuju građani Zagreba, a ne gradonačelnik Milan Bandić uz pomoć svog koalicijskog partnera HDZ-a. Skupštinska oporba poručuje kako neće odustati, dok se o izmjenama i dopunama GUP-a neće odlučivati putem referenduma jer, kako kažu, bez njega nema najbitnijega benefita za sve građane. Idemo sa inicijativom da se o GUP-u odlučuje na referendumu. Mi nećemo glasati za izmjene i dopune GUP-a, čak što više bit ćemo i protiv i kazati zašto smo protiv. Ako se izglasa, koristit ćemo sve zakonske mogućnosti da takav plan ne bude u primjeni. Gradonačelnik Bandić, naime, već je nekoliko puta najavljivao referendume, no građanima nije dao mogućnost da odlučuju o pitanjima. Primjerice je kada je još 2008. godine najavio referendum o Maksimirskom stadionu, kao i odluku o promjeni imena trga maršala Tita. Kod dokumenata poput GUP-a ključna bi trebala biti 3 pitanja, istaknuli su oporbenjaci. Prvo ključno pitanje je kakav to Zagreb vidimo za 10 godina. Drugo ključno pitanje je što u tom planu ima od javnih sadržaja što bi bio interes svih građana grada Zagreba. I treće ključno pitanje da li je tu zaista omogućilo i ljudima koji žive u gradu Zagrebu nekakve situacije da si poboljšaju uvjete stanovanja i življenja. Anka Mrak-Taritaš tako je jasno i glasno gradonačelnika, ali i njegovog koalicijskog partnera HDZ-a, nazvala akterima meksičke sapunice. Interes građana grada Zagreba tu nije. I zato se ide sa ovom inicijativom. Zašto? Zato što se pruža prilika HDZ-u. On je spreman na sve što gospodin gradonačelnik radi. Sada imaju priliku. Imaju priliku dati svoje ruke, odnosno tipkati zeleno za ovu našu inicijativu. Nažalost, kako kažu, to je već stepenica više i može se dogoditi samo u snovima. Evo što je na sve rekao sam gradonačelnik. Da se prašina slegne, se euforija slegne, za tjedan dana će biti sve ok. Idemo raditi svoj posao, svaki nek radi svoj posao. Pa ništa se ponavlja, se povijest. Pa zadnji put je slogan te ekipe bio ili Milo. Pa ništa se nije ponovilo. Čujem da se hoće udružiti svi protiv. Što više kvalitetnih kandidata, ne znam, protiv mog tate pokojnog valja. Što više kandidata, to bolje. Hoćemo li na koncu o GUP-u odlučivati na referendumu, vidjet ćemo. Iako to vjerojatno ne bi puno značilo, jer da bi lokalni referendum bio pravovaljan, na njega treba izaći više od 50% birača, što je kod nas teško zamislivo. Prema medijskim napisima smanjuju se prava i uvjeti za Bandićevu mjeru roditelj-odgojitelj. Prema nacrtu prijedloga izmjena za korisnike ove mjere, roditelji-odgojitelji više neće primati novčanu pomoć od grada dok najmlađe dijete ne napuni 15, nego je rok smanjen na 8 godina. Gradonačelnik Bandić tvrdi kako se ništa neće mijenjati dok je on na čelu grada. A situaciju je komentirala i Janka Mrak-Taritaš, koja je još u listopadu prošle godine tražila ukidanje ove mjere za nove korisnike. U rujnu 2016. godine uvedena je mjera roditelj-odgojitelj, kojom se, kako je tada rečeno, žele zaustaviti negativni demografski procesi. Prema medijskim napisima moglo bi doći do promjena, te bi roditelji-odgojitelji novčanu naknadu trebali primati do djetetove 8. godine, dok je trenutno primaju dok dijete ne navrši 15 godina. No gradonačelnik to opovrgava. To je javno savjetovanje. A konačnu odluku će donesti gradonačelnik. Bolje da ste me pitali kako je jedini grad u Hrvatskoj koji ima aktivnu populacijsku politiku, koji ima više rođeni nego umrli, koji izdvaja 450 milijuna kuna godišnje za prvo, drugo i treće dijete, bilo bi bolje da ste okrenuli pitanje. Ali s obzirom da za Zagreb ide jedna posebna pravila, onda hvala na tom pitanju. Nijedna se mjera koja je na snazi neće ukinuti dok se ja gradonačelnik. Ni godine, ni iznosi. A iznos novčane potpore trebao bi iznositi 4.250 kuna, umjesto dosadašnjih odredbi da pomoć iznosi 65% prosječne bruto plaće djelatnika u gospodarstvu grada Zagreba.
Ja bih rekla da je nama ovo na neki način svojevrstan test, odnosno ispitivanje sveukupno, da zapravo vidimo gdje smo, šta radimo, kako stojimo. To što je gradonačelnik danas rekao, naravno, gradonačelnik je određuje politiku grada. Pročelnica resornog ureda ističe kako su u paketu htjeli vidjeti odnos novčane pomoći za roditelja odgojitelja te one za novorođenčad. Dosadašnji iznos za novorođenčad za prvo dijete bio 1800, mi ovim prijedlogom predlažemo na 3000 kuna. Za drugo dijete bio je 3600, mi predlažemo ovim na 6000 kuna. Za treće i svako daljnje dijete bio je 54, mi predlažemo 50 000, pardon, s tim da se smanji rok otplate. Stranka GLAS još je u listopadu prošle godine tražila ukidanje ove mjere, jer smatra da se taj novac može uložiti u besplatne vrtiće za svu djecu u Zagrebu. Stvarno mislim da nešto sanjam. I pogotovo kad je riječ o skupštini i onom što se dešava. Imate osjećaj kao da ste se nešto sanjali i probudili se u nekom drugom gradu i u nekoj drugoj zemlji. Mi smo išli sa vrlo jasnom idejom. Jasna ideja je bila da se u jednom trenutku cijela mjera zaustavi i da se revidira sve ono što je bilo prije. Brojka korisnika ove mjere mijenja se iz dana u dan, a trenutno ih je nešto više od 4200. Poznajem jednu majku odgojiteljicu koja ima troje djece i znam da joj nije lako i znam da sigurno taj zakon ne bude donio njoj ništa pozitivno i samo još veću možda borbu. Nacrt prijedloga izmjena nalazi se u javnom savjetovanju do 23. siječnja, a 14. ovog mjeseca sastat će se predstavnici Hrvatske udruge roditelja odgojitelja i Ureda za demografiju te razgovarati o eventualnim promjenama. Gradonačelnik Bandić ne smatra da je kriv za poraz Kolinde Grabar-Kitarović na predsjedničkim izborima. Nije mu, kaže, žao što ju je podržao. A komentirao je i izjavu potpredsjednika HDZ-a i ministra gospodarstva Darka Horvata. On je, podsjetimo, izjavio da je možda došlo vrijeme da se Bandića zamijeni nekim mlađim ili nekim tko drugačije promišlja razvoj Zagreba. Neka ministar Horvat pomete najprije ispred svog dvorišta u Varaždinu i Čakovcu. Jeste li vi skrivili izborni poraz Kolinde Grabar-Kitarović? Ja nikome nisam ništa skriva, sam uvijek rješenje. Kada budu drugi osvojili 6 mandata u Zagrebu, neka se jave. Ja sam pošteno podopro Kolindu Grabar-Kitarović, nije mi žao. Želim uspjeh novom predsjedniku, želim mu sve dobro, da vodi sukladno ovlastima ustavnim i radi svoj posao kao što ja radim svoj posao u gradu Zagrebu. Kako vi se radno očekujete s njim? Isto kao i sa premijerom, sa svima koji budu željeli surađivati, gradonačelnik će pošteno i korektno surađivati. Kao što sam ja prisegao da vodim pola Hrvatske već 20. godinu 6 mandata, tako će 15. ili 16. veljače prisegnuti novi predsjednik kojem čestitam prisegnuti da obnaša svoju funkciju sukladno Ustavu i zakonu. Što očekujete od njega? Očekujem da radi sukladno Ustavu i zakonu i da promovira hrvatsku zemlju, kao što je to radila i dosadašnja predsjednica, odnosno svi predsjednici. Bivši premijer Zoran Milanović novi je predsjednik Republike Hrvatske. Odlučili su tako birači u nedjelju. Što o tome kažu Zagrepčani koji su većinom bili za Milanovića, što od njega očekuju? Kakav će odnos biti na relaciji Pantovčak-Banski dvori, a možda i najbitnije Pantovčak-Trg Stjepana Radića 1, jer znamo da Milanović i Bandić imaju itekako burnu prošlost. Pogledajmo što kažu Zagrepčani. Evo, došlo je do smjene vlasti na Pantovčaku. Gospodin Milanović ispred Grabar-Kitarović. Što mislite za Hrvatsku? Je li to dobra odluka, dobar potez? Birači su odlučili kako su odlučili. Po meni to je najgori potez što može biti. Imamo predsjednicu da ne kažem bolju svijetu, ali nama Hrvatima to nije dobro. Širi divan, ugled Hrvatske. Imam prijatelje u Americi koji kažu brana, rijetko ko zna gdje je Hrvatska, ali svi znaju za njezinu predsjednicu. E sad, očito da u našim glavama se brzo zaboravlja. Čovjek je bio premijer, sad zamjeruje neke gafove predsjednici koje nemaju veze s tim. Koje on ima gafove? Srbija, Šaka, Jada.
Orban je napuhanko, Trump nije moj izbor, jer se tak jedan državnik razgovara, a Bosna je da ne velim ono SR i tak dalje. Eto, to je moje mišljenje. Jako dobro, dobra odluka. I sam je rekao da pobjedi bolji, a ja smatram da je bolji od Kolinde. Pravo da vam kažem, ja sam totalno političan. Meni je potpuno, ne znam, nemam neko posebno mišljenje. Ja sam više istina navijao za Milanovića, ali ne znam koliko će to biti, šta bolje ili neće. A osim toga, što je kod nas predsjednik? On nema nikakve izvršne vlasti. Tu je sabor, tu je vlada, oni su više, kako se to veli, uključeni. Da, on je dobro, on je šef ove vojne, vrhovnih vojske, ima neke ovlasti, tako. Prema tome, mislim da tu nije, da je to previše buke bilo oko toga. Da su obo dvoje pobjedili, jednak je izraz. Mi Hrvati nismo svoji na svome i to je jedina istina. Mi smo mislili da smo dobili svoju državu. Nažalost, još jedna prevara od 1102. od Pacte Covente do danas, nas izdaju naši vlastodržci. Pravoslavni vjernici danas slave Božić. Svečana liturgija održana je u sabornom hramu Preobraženja Gospodnjeg na Cvjetnom trgu, a predvodio ju je mitropolit Zagrebačko-Ljubljanski Porfirije. Poručio je kako su prevladavanje distance među ljudima i darivanje drugih najvažniji za one koji žele postati kršćani i djeca Božija. Pakao je stanje u kojem smo posvađani unutar obitelji, naroda i države, a Božić je poziv da ljudi prevladaju tu distancu i da se daju drugima, jer je to put za izgradnju raja. Poručio je mitropolit Zagrebačko-Ljubljanski Porfirije. Vjernici koji Božić obilježavaju po julijanskom kalendaru proslavili su danas blagdan rođenja Isusova. Evo, želim svima svako dobro, puno mira, radosnog mira, ljubavi od obitelji pa dalje svima u cijelom svijetu, da svi nađu nekakve zajedničke interese da nađu ono što ih veže, a ne ono što ih razdvaja. I sve, više puno mostova svima na svime. Evo, sa svih strana čujete svašta, a ovo su dane kad je mir i ljubav. Očekujemo veliku duhovnu snagu, sreću, veselje, da je Hristos s nama i da smo mi s njime. Cijeli život je s nama i ostaće s nama. I veselimo se Hristovu rođenju, tak malo i bebi, a tak veličanstvo, veliko veličanstvo za cijeli svijet. Trebalo biti bolje. Zavisi od ostalog svijeta, ne samo od nas. Gradonačelnik Bandić ove godine nije tradicionalno proslavio pravoslavni Božić na jutarnjoj liturgiji u sabornom hramu Preobraženja Gospodnjeg na Cvjetnom trgu. A recite, molim vas, zašto niste bili jutros na liturgiji? Molim. U pravoslavnoj crkvi, na liturgiji. Trebali ste... Zato što ću biti sada u 12 sati, odšle. Ja ne znam, jel ja 12 sati pobjedat vama, majko Isuse? Evo, očito da... Jel imate vi, samo malo, polako, majko Isusova. Majko Isusova, Jezus Kristus Marija. Hristo se rodi. Pa biste pitali da Hristo, pa istinu se rodi. Biste mene pitali se išao na toalet ujutro. Ne? Jel imam dobru stolicu? Ne, ali stvarno me iznenađujete. Ja sam sinoć bio u muzeju ovdje iznad Oranža u pravoslavnoj općini na prijemu kod mitropolita. Prevladavanje distance među ljudima i darivanje drugima najvažniji su za one koji žele postati kršćani i djeca Božja, poručio je mitropolit Porfirije. Na današnji dan prije 77 godina umro je jedan od najvećih znanstvenika na svijetu. Kroz svoj život zadužio je svijet, a svojim radom ispisao je povijest. Njegovi suvremenici ga nisu razumjeli, ali zato danas svi dobro znamo tko je bio Nikola Tesla. Zagrebački kip Nikole Tesle danas je ukrašen cvjetnim vijencima. Gradonačelnik Bandić i predsjednica udruge Nikola Tesla Geni za budućnost Dragica Mihaljević odali su posebnu počast ovom velikanu te uz sve prisutne izrazili njegovu veličinu i značaj današnjem društvu. Na današnji dan prije 77 godina umro je veliki genij Nikola Tesla u hotelu New Yorker u New Yorku. U njegovu čast
i sjećanje udruga Nikola Tesla Geni za budućnost zajedno sa gradonačelnikom, predstavnici gradonačelnikom grada Zagreba, predstavnicima udruge naše udruge i grada Ruđera, instituta Ruđera Bošković. Želimo danas obilježiti ovaj dan kada je Nikola Tesla nas napustio, ali Nikola Tesla još uvijek živi u našim mislima i našim srcima. Ono što hoću reći ispred udruge Nikola Tesla Geni za budućnost, Tesla hvaliti za sve što si nam ostavio u nasljeđe i obećujemo da ćemo slijediti lik i djelo Nikole Tesle. Među prisutnima bio i gradonačelnik Bandić. Uputivši nekoliko riječi, izrazio je svoju zahvalu za sve dobro što je Tesla napravio za svijet, ali i promociju Hrvatske. Tesla je bio veliki genij, izumitelj. Čovjek koji je volio reći radim za budućnost, iako me suvremenici neće shvatiti. 1892. godine u Čirilometodskoj peci se obratio tadašnjim gradskim zastupnicima i ponudio svoje usluge. Oni su ga odbili. Otišao je preko Beča u Ameriku, a pitanje je šta je bolje. Možda da je ostao ovdje, možda ne bi uspio, ali budući da je otišao vani, uspio je. Ali ja mislim ipak da bi bilo bolje da su ga razumjeli tada, da je ostao u Hrvatskoj, u Zagrebu. Ali se uvijek ponosio srpski rodom i hrvatskom domovinom i zato smo ponosni na tog velikog genija i velikog čovjeka kozmopolitu. Nikola Tesla, najpoznatiji hrvatski emigrant. Svijet mu je dao ono što Hrvatska nikada nije mogla, a danas Hrvatska aktivno radi da se njegov lik i njegovo djelo nikad ne zaborave. Velik dio prosinca i prvi dan siječnja ponovno iznad prosječno topli. Sada je zahladilo i to toliko da je na Korčuli jutros izmjereno čak -7 Celzijevih stupnjeva. U isto vrijeme u Australija se bori sa nezapamćenim požarima, većima i od onih koji su nedavno gorjeli u amazonskoj prašuni. Sve to čini se posljedica je ljudskog djelovanja. O tome, ali i o vremenu koje nas očekuje u narednom periodu, mogućem snijegu, razgovarat ćemo s našim prognostičarom Kristijanom Božarovom. Dobro nam došli. Hvala lijepa, dobro večer svima. Evo, prosinac je bio treći najtopliji, a protekla godina i najtoplija otkako se mjeri temperatura zapravo. Kako smo došli do toga? Kako komentirate prošlu godinu? Da, cijeli ovaj uvod u stvari puno govori. Nije stvar samo u Zagrebu, samo u Hrvatskoj. Na razini cijeloga svijeta temperature su sve više. Samo da se odmah nadovežem na ovih -7 jutros na Korčuli. To je izmjereno ne uz more, nego u zaleđu otoka, dakle u unutrašnjem dijelu otoka Korčule, gdje ima takvih lokacija koje svake zime imaju te temperature. Dakle, to nije neka vijest sad posebno kao Korčula -7. Ne radi se o obalnim mjestima, nego o unutrašnjem dijelu otoka. A ovo zatopljenje koje je prisutno zadnjih godina, desetljeća, stvarno već poprima zabrinjavajuće razmjere kad pogledamo evo i amazonske požare, pa sad ove australske. Zimu koje mi nemamo, a malo sad ova nekakva hladnoća, ali u šta su se zime pretvorile zadnjih godina, to je jasni pokazatelj nekakvog općeg trenda. I da, evo imamo podatke za Zagreb, za prosinac 2019. godine. Dakle, srednja mjesečna temperatura bila je skoro zaokruženih 5 Celzijevih stupnjeva. I pazite, to je skoro 4 stupnja više od normale. Kad se kaže 4 stupnja, to možda i ne zvuči puno, ali na razini cijelog mjeseca je strašno veliki otklon. Dovoljno veliki je da je ovo bio treći najtopliji prosinac od početka mjerenja koja se u Maksimiru provode od 1949. godine. Možda i unazad, tko zna, možda i 100-200 godina unatrag, ali nažalost za to nemamo zabilježene podatke. Najniža temperatura ovog prosinca u Zagrebu bila je -5. I to na sam zadnji dan prosinca, na staru godinu. -5 zaista nije neka posebno niska temperatura. Recimo, rekordno niska za Zagreb je -22 za prosinac. Dakle, daleko od nekakvog rekorda. Ali zato je maksimalna bila čak 18,1 izmjerena sredinom mjeseca. Sjećamo se, ako se i ne sjećate, imali smo jedan dug period toplog vremena sredinom prosinca sa ovako visokim temperaturama. Ali najviše o svemu govore ova tri reda na dnu naše tablice, slike. Broj hladnih, studenih i ledenih dana. Hladni dani su oni u kojima temperatura bilo kad u danu padne ispod nule, makar na minutu. Takvih je bilo 13, a prosjek je inače 22. Studeni dani su kada je temperatura cijeli dan ispod nule. Niti jedan takav dan nismo imali, a prosjek je 7. A ledeni dani kad temperatura padne ispod -10, također niti jedan, a prosjek je 2. Dakle, konstantni manjak tih nekakvih kvota hladnog vremena, iz godine u godinu se to smanjuje.
Evo sad ćemo sa tih hladnih temperatura malo skrenuti na ove toplije. Južna hemisfera je zagrijana. Jesu li to razlozi i australskih požara? Nažalost, Australija je u stvarno nepovoljnoj situaciji. Imamo dug period iznad prosječno toplog, vrućeg, sušnog vremena praćen vjetrom. I onda je dovoljno, znamo kod nas u Dalmaciji, kad ono plane jedna iskra, ako je tu bura, ako je tu sušno vruće vrijeme, onda se ti požari nažalost šire ovako nekontrolirano. Recimo, na području Sidnija je ovih dana prekjučer izmjereno 49 Celzijevih stupnjeva. Pazite, to nije ono da li je 32 ili 35, pa nam je vruće ili malo jače vruće. 49 stupnjeva, to je temperatura pri kojoj ljudi umiru od vrućine. Dakle, strašna jedna pojava koja se događa nad Australijom. Srećom, evo sad se dio kontinenta našao pod udarom malo vlažnijeg, malo svježijeg zraka. Počele su neke kiše. Nadam se da će to pomoći evo, i životinjama i ljudima. Je li čovjek mogao utjecati na te požare i je li zapravo on i uzrok svih tih požara? Pa, neposredno vjerojatno jest. Kroz našu djelatnost, evo, zadnjih desetljeća pa i zadnja dva stoljeća, jasan je utjecaj na klimu Hrvatske, na klimu svijeta. Zagrijavamo oceane, zagrijavamo kopno, zagrijavamo zrak i sve to vraća nam se, obija nam se na neki način o glavu. Konstantan primjetan porast globalnih svjetskih temperatura zadnjih 30 godina jednostavno je nezaustavljiv u ovom trenutku. Te krivulje, to je nevjerojatno. Znači, one su u prošlosti išle ovako blago gore, blago dolje, a zadnjih 30 godina to je strmi rast koji nismo imali u povijesti mjerenja. E sad, dokle će to, kako će to, koliko je naš utjecaj u odnosu na neke druge faktore koje možda danas ni ne znamo. Tu je sunce, tu je nekakav položaj zemlje u svemiru. Ima tu nekih stvari koje još nisu jasne. Ali ljudi zaista ne mogu biti neodgovorni po pitanju našeg okoliša. Kaže jedan moj kolega, ljudi su u jednom momentu, kad pogledamo zemljinu prošlost, koja je skoro 5 milijardi godina, pazite, ljudi su došli, u jednom momentu izvukli iz zemljine utrobe milijune i milijuna tona nafte i to zapalili. To je sve završilo u atmosferi oko nas. Moralo je utjecati nekako na klimu. 2019. godina je bila najtoplija godina. Zbog kojih razloga, kako smo došli do najtoplije godine? Mjesec za mjesecom, praktički iznad normale, jedino je svibanj 2019. bio mjesec koji pamtimo, koji je zabilježeno bio nešto hladniji od prosjeka. Kišan i hladan svibanj, to je nekako ostalo, imali smo onu oluju sa puno vjetra i puno, puno kiše. Ali evo, 2019. je najtoplija u povijesti mjerenja na cijelom nizu gradova od Zagreba preko Maksimira i Grića, Sljemena. Dakle, nije samo tu gradski utjecaj, pa ćemo reći promet, zgrade, urbanizacija. Sljeme, koje je stalno u istim uvjetima, nije se dogodila nikakva gradnja oko meteorološke stanice, je također na toj listi. Bilogora, evo, Bjelovar, Daruvar, nema smisla da nabrajam, ima tih gradova koliko hoćete, ali ono što ćemo sad vidjeti na sljedećoj tablici je posebno indikativno i, rekao bih, čak i zabrinjavajuće, da se velika većina tih rekordno toplih godina dogodila zadnjih 4 ili 5 godina. Tu je ovako dosta su podaci sitni, nadam se da naši gledatelji mogu to vidjeti. Dakle, spisak gradova i njihove srednje godišnje temperature u 4 godine u ovom tisućljeću. Žutom bojom su označeni retci u kojoj godini je koji grad imao rekordno toplu godinu. Pa pogledajte da se zapravo zadnje dvije godine, 2018. i 2019. dogodilo u većini gradova rekordno topla godina. Bilo je gradova poput recimo Zagreba ili još nekih u kojima je rekordno topla 2019. samo naslijedila već rekordno toplu 2018. Dakle, najtoplija 2018. ali već sljedeća je srušila rekord. To je zabrinjavajuće. Ako se to tako nastavi, imat ćemo problema sa prilagodbom na sve te promjene. Evo, lagano smo ušli u 2020. U početak je, očekuje li se snijeg uskoro? Ne, odgovor je dalje ne. Snijega nema na vidiku. Sljedećih 10, vjerojatno i 15 dana, koliko god naše projekcije pokazuju, snijega za sada nema. Biće ovako prohladno, uglavnom suho vrijeme. Kad kažem da nema snijega, odmah moram reći nema ni kiše. Dakle, suhi dani, što je na neki način i dobro, lijepo vrijeme, dosta sunca, hladne noći, redovito pojava mraza i jutarnjih minusa, ali dani relativno ugodni. Sad prema kraju ovog tjedna možda uhvatimo i desetku u nekim danima. Dakle, onako, ja bih rekao jedno poluzimsko, poluproljetno vrijeme. Svi koji čekaju snijeg još će čekati. Veljača je znala do sada biti jako hladna. Kakva nas očekuje ove godine? Veljača prevrtača, poznata izreka.
Za sada te malo dugoročnije projekcije i prognoze, moram reći naravno, ne moraju biti točne. Sve prognoze iza 10 dana gube određenu točnost i to je više nekakav trend nego nešto točno. Pokazuju da neke žustre i jake zime vjerojatno neće biti. Eventualno će na kratko zahladiti, ali baš izgleda da ove zime nećemo imati pravu zimu. Da će to biti jedno onako light godišnje doba. Hvala vam na prezentacijama, hvala na gostovanju, vidimo se uskoro. Nema na čemu, lijepi pozdrav. U nastavku vijesti pogledajte što smo vam još pripremili. Sisačko-moslovačka županija i njezin upravni odjel za gospodarstvo, poljoprivredu i ruralni razvoj donio je odluku o upućivanju strateške studije utjecaja master plana prometnog razvoja Sisačko-moslovačke županije na okoliš i nacrt prijedloga master plan prometnog razvoja Sisačko-moslovačke županije na javnu raspravu. Javna rasprava traje sve do 28. siječnja ove godine, a stratešku studiju i prijedlog nacrta master plana prometnog razvoja Sisačko-moslovačke županije svi zainteresirani mogu potražiti na web stranicama Sisačko-moslovačke županije. Komunalno društvo iz Krapine obavijestilo je građane da će i ove godine vršiti organizirano prikupljanje božićnih drvaca nakon proteka blagdana. Prikupljanje drvaca vršit će se u periodu od danas pa sve do 13. siječnja ove godine, sukladno rasporedu odvoza zelenih i plavih spremnika za prikupljanje otpada. Zadnji je dan čarolije zvane Advent u Zagrebu. Iako još nije sve raskićeno, a neke kućice još uvijek rade, što je zabilježila i naša kamera, sve se polako primiče kraju. Pogledajmo kako izgleda zadnji dan Adventa u Zagrebu. Prelazimo na vremensku prognozu. Do kraja dana suho i djelomično oblačno, vjetar većinom slab, najviša temperatura zraka između 4 i 6 Celzijevih stupnjeva, navečer oko nule, a tijekom noći još malo niža. Bioprognoza će i nadalje biti povoljna. Pogledajmo sada i kako će nam vrijeme biti sutra. U Zagrebu će biti djelomično ili pretežno sunčano. Vjetar će biti slab. Najniža jutarnja temperatura zraka od minus 3 do 0, a najviša dnevna slična današnju do 6 Celzijevih stupnjeva. Bioprognoza će tijekom cijeloga dana biti povoljna. I bilo je to sve u današnjim vijestima. Večernje možete pogledati u 21 sat i 10 minuta, dok uz emisiju Zoom Zagreb budite od pola 10. Tema emisije je djelomična zabrana rada nedjeljom. Hvala i doviđenja.